Bilo je potrebno samo par dana i skok u cijenju od nekih 2000 dolara da se jedna depresija pretvori u euforiju i da svi živi opet krenu razmišljati oh my god, možda je to sada taj trenutak, možda je bull market na vratima, možda je bear market iza nas, ide Bitcoin sada u nebo, brzo, prodaj nešto, prodaj kuću, prodaj stan, prodaj firmu, brzo kupi Bitcoin jer ovo je sad bio posljednji vlak još samo malo vremena imamo. Mnogi sad razmišljaju tako, međutim želim vam pokazati nešto jako važno, čisto da vidite jedan detalj, čisto da vidite u kojem pravcu bi se moglo razvijati, ali isto tako ne postoji niti jedno uporište u ovom trenutku da krene u tom pravcu. To je moje osobno mišljenje, nije nikakav financijski savjet, nije kripto savjet. Ne daj Bože, nemojte temeljiti uopće vaša ulaganja ili vaše prodaje ili bilo što na mojim nekim mišljenjima, na mojim videima i tako dalje. Napravite uvijek za sebe svoje vlastito istraživanje i vi donesete odluke. Međutim, želim vam pokazati prvo što je Bitcoin već jednom napravio, što bi se moglo dogoditi i kako nekada sve ono što se događa oko nas u svijetu, ti neki makro, makro pogledi kako nekad zaista su nebitni kad ljudi upadnu u euforiju, kad ljudi zaista krenu vjerovati da je to to i ne zanima ih ništa drugo. Ja sam danas gledao. Mnoge svjetske banke su u problemima, mnoge velike banke, velike financijske institucije, 20-30 posto bilježe pad profita za razliku od prošle godine. Danas se u Americi otvorila burza u crvenom. U crvenom je bilo nekoliko sektora. Međutim, Bitcoin je išao jako. Nije uopće se nadovezala cijena Bitcoina na sve ono što se događa. Danas jednostavno ljudi su nastavili trpati. Evo ga sada 19.118 dotakao je 19.310. Međutim, kad malo, kad malo ovako napravimo Uh, o sam mišem pa kad imamo drugačiji pogled na Bitcoin e onda se želim vratiti na ovaj ovdje trenutak kad je Bitcoin bio u identičnoj situaciji znači 17.12.2020. godine ovdje i želim skrenuti pozornost samo da malo da malo da malo to povećamo Želim skrenuti pozornost na detalj koji ne znam, koji ne znam da li vam je, da li vam je poznat, da li ste išli za tim, ali morate znati u ovoj situaciji u kojoj je Bitcoin bio tada, bilo je potrebno 24 dana da dotakne brojku od preko 41 41.800, ovdje je dotakao pre, prema 42.000 je išao u samo 24 dana. To je ono kad Bitcoin reagira kad tržište reagira, kad ljudi reagiraju, kad se dogodi jedan taj jedan momentum, kad svi uključeni faktori u ovoj priči, u kripto priči jednostavno krenu trpati. Da li je sada taj trenutak ovdje, teško je procijeniti. Ako će svaki investitor u kriptovalute, u Bitcoin razmišljati na način, a, aha, imamo rat u Ukrajini, aha, imamo probleme sa inflacijom, imamo probleme sa nezaposlenošću, očekuje se svjetska gospodarska kriza, tisuće, tisuće razloga će ljudi, ako ljudi daju sebi, zašto Bitcoin neće eksplodirati, e onda i neće eksplodirati, oni neće krenuti trpati velike novce. Međutim, ako ova publika, kripto publika, investitori, ulagači, pronađu jedan jedini razlog u svojoj glavi, zašto bi Bitcoin sada, u sljedećih nekoliko tjedana, mjeseci možda, trebao eksplodirati, ići gore na 40-50 tisuća, biti će dovoljan taj jedan razlog da ljudi povuku svoja sredstva sa burze iz nekretninskog biznisa, iz bilo kakvog biznisa, ispod kreveta, iz banke, da izvuku i da kažu idemo trpati na Bitcoin i to se već dogodilo ne jednom, nego više puta. Više puta smo imali strašne, strašne eksplozije gdje bi cijena u par dana imala tektonske poremeće i išla jako gore, kao što možete vidjeti i ovdje jasno je kao slika. Da li se sad nalazimo u jednom takvom trenutku, ja zaista ne znam. Osobno bi volio da to nije taj trenutak da kriza potreje još malo. Ako pratite ovaj kanal, onda već to znate, ponovio sam milion puta, volio bi da još padne dolje, koliko god može dolje da pada, neka pada, samo neka pada, kupovat ćemo po povoljnim cijenama, međutim ne bi se bunio ni da se dogodi jedna eksplozija, da ode gore, da povuče za sobom i altove i mnoge druge stvari. Želim samo ukazati još jednom, na ovaj tu detalj da vidite da jednostavno moramo biti spremni na sve. Sva šta se može događati. Evo ovdje u jedan dan je on oš, odmah išao na 21.500 tisuću i odmah u sljedeći dan na 23,700. Znači u samo dva dana još jedna luđačka eksplozija koja se ponovila dan kasnije. Da li će se to dogodi danas ovdje sa 19.000 da će ići na 20, 21, pa preko sutra na 22, 23, pa cijeli svijet opet priča o Bitcoinu. eksplodirale tražilice, ljudi trpaju ko ludi novac unutra, mediji opet prate priču na totalno drugačiji način. To nitko ne može znati, samo ne treba upadati u euforiju, ne treba pristupati ome kladioničarski. Mi ovdje na Balkanu imamo dvije vrste, dvije vrste ulagača, sad ću vam reći obe koje su, po čemu se razlikuju i što im je zajedničko kad su u pitanju kriptovalute. Imamo onaj prvi, prvi tip ulagača koji živi u gradu i onaj drugi koji živi u selu. Ovi koji žive u gradu pobjegnu od žene iz zgrade, spustu se dolje u kladionicu, u kvartovski kafić o, o, ili u kladionicu koja ima kafić, na brzinu, na dva sata vremena se iskradu iz kuće da im žena ne skače nad glavom i onda tamo uplate talijansku ligu popodne, dva, tri para, maknu se sa strane, naruče jedno, dva piva, da gledaju tamo uh, u dupe nekoj konobarici, dok vrijeme prođe, dok završi utakmica. Ako je listić prošao, ako su dobili na kladionici, odu na šalter, isplate, isplate si novac, dva sata adrenalina i otišli su kući. Oni što žive na selu, uh, oni znači maknu se od kuće u kvartovski, u seoski kafić, u birtiju, tamo nešto ima para za klađenje, onda ne, ne idu znači u kladionicu, nego da idu, ne idu na na aparat za klađenje, tamo uplate Talijansku ligu i oni, naruče si pola litra pive, tamo uh, sa ekipom u kafani, ako dobiju, e onda moraju čekati gazu da im gazda dođe, da otključava aparat, da im isplati i oni se vrate kući. To im je zajedničko. Znate li, to je, to je razlika, razlika je znači samo u načinu isplate, e, ovo je grad, ovo je selo. Međutim, znate što je zajedničko i jednima i drugima ovdje na Balkanu? Kad im kažete kriptovalute, investiranje u kriptovalute. To vam je kad investirate, tražite projekt, analizirate ga satima, danima. Što je za njih analiza? Za njih analiza kad on analizira tamo ko je ozlijeđen, ko ima žute kartone, ko je pobjedio gostima, ko kod kuće. I sad ti njemu pričaš o analizi bitcoina, kripto projekta nekoga i tako dalje. Ok, to smo prošli. Sad treba investirati, treba uložiti novac u taj neki bitcoin. On razmišlja, ako uložim u podne, kakve su mi šanse na večer da to ide puta dva, puta tri? On te, on te čak pita koji je koeficijent, kakav koeficijent čovječe. I onda jednostavno, ono što im je svima zajedničko, kad ti njima kažeš ne, to je dugoročna priča, to je dugoročno investiranje, to sada kupiš za 100-200 dolara, pa neki tamo dolar cost average, pa svaki mjesec dokupljuješ sa 100 dolara, 200 dolara, 50 dolara, 10.000 dolara, nebitno ono koliko, koliko si možeš priuštiti, ne da izgubiš, nego da zaboraviš na neko vrijeme i onda dolazi sada euforija lagana, dolazi primjena, dolazi jednostavno taj crypto adoption, bliži nam se Bitcoin halving 2024. godine, mnogi kažu 2025. da se očekuje ogroman ogroman bull run prema 2026 to je pa će Bitcoin probiti ovaj 100.000 dolara jednog dana sa ove sadašnje cijene to ti je skoro puta 5 puta 6 profit itd. i tako dalje sad on kalkulira konta što se kaže on konta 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 razmišlja, ova ovaj mi tu priča o tom nekom Bitcoinu da ja svaki mjesec ulažem nakon no, nekoliko godina da će to ići gore i tako dalje i sad važe s jedne strane to i s druge strane važe kvartovsku kladionicu, kvartovski kafić ili seosku krčmu sa kladomatom gdje on sad može lagano staviti 15, 20, eura čekati Milan Juventus, usput tamo popiti jedno pivo, daj meni, daj njima, popij ti nešto, okreni nam turu i najčešće 99% ljudi ide linijom manjeg otpora, biraju odmah, biraju sada, biraju tu neku dozu adrenalina nazovimo, da se provedu s ekipom da nešto ulože, da se kockaju da klade, pa što bude i jednostavno njih ulaganje u Bitcoin u kriptovalute ne zanima i ono što oni žele ako je već u pitanju kripto valute ako je već u pitanju investiranju u kriptovalute, e onda ih zanima isključivo jedan ovakav scenarij i očekuju isključivo jedan ovakav scenarij da ulože danas, da se eventualno strpe 2, 3, 4 dana, iako cijena nije otišla gore, ako nije eksplodirala jednostavno, e onda će vas nazvat na telefon i onda će vam reći, ma slušaj, te kriptovalute i tako dalje, sve te gluposti, to je jedna velika prevara, nema od toga ništa. I najčešće za takve i nema od toga ništa i oni uvijek biraju liniju manjeg otpora, biraju neke druge načine i ne možemo se na njih niti naljutiti jer jednostavno ovo nije priča za njih. I zato Bitcoin je jedno već napravio to, išao jako, eksplodirao je u 24 dana. Da li će se to dogoditi sada? Ja to zaista ne znam. Svi koji su kupovali po 16.000 dolara, oni sad već mogu vaditi lijepe profite, pogotovo ako su uložili veći novac. Međutim, ajmo se strpiti, ajmo pametno, ajmo sagledati cijelu situaciju i samo tako idemo naprijed. Pogledajte još videa, dajte neki like i vidimo se uskoro.